Sutra si otvorila oči kao pokaznik. Malo tumarala po hodnicima noći i vidjela da su prazni. Nisi mogla ni u snu tako nešto da zamisliš. To nisi pisala ni pod raznom. Da bi jedno mjesto s tvoje strane jastuka zauvijek moglo ostati prazno. Počnimo ponovo ispočetka. Bol je sve što ostaje od imetka. Počnimo ponovo ispočetka. Ko to zna gdje će nas odvesti riječ.